Vježba broj 15. So, si, dun, da'e, basarun, daraba, saddun, ramadane. U vježbi broj 15 upoznajemo se sa dva nova harfa koji su također jaki harfovi i oni ne postoje u našem jeziku. Iznad njih se fetha čita kao vokal A. Sa, si, dun, da, e. Harf sad, kao što kazah, ne postoji u našem jeziku. Izgovara se tako što napravimo usne kao da hoćemo kazati O, postavimo jezik na donje sjekutiće i kažemo so. So, si, su. Harf dad se izgovara tako što također napravimo usne kao da hoćemo kazati O, ali postavimo jezik na gornje sjekutiće, na vrh gornjih sjekutića i kažemo bo, do. Yadribu wa ma yudillu wa yasuddakum akhahum salihan fasbir mu'sadatun fi salati sudurin nasi nasrullahi fil ardi yuhibbus sabirine tubaddalul ardu liyaqdiyallahu